A evo vidiš, došli su samo dragi. Hvala. Dok je muzika vrištala, sjedio sam u fotelji, imao sam odličan pregled na situaciju. 3 žene i 3 muškarca i ja u fotelji. Žene su bile bijesne, a muškarci su bili nemoćni u vezi sa tim. Muzika je vrištala iz zvučnika i crno vino je nestajalo i osjećaj da bilo što u rijedi je nestajalo. Dok su žene bijesno vježbale naglasak nad svojim nemoćnim muškarcima, tema je bila rad i radni odnosi, sve na tu šemu, a ja sam samo klimao glavom i pravio sam se da razumijem nešto što nikad nisam razumio, a to su bili rad i radni odnosi. I onda su na red došle knjige i onda se očekivalo od mene da nešto kažem na tu temu, ali ispalo je da se moje mišljenje uopće ne poklapa sa mišljenjem te većine. I uvijek je bilo tako. Gotovo mi nikad nije uspjelo da pogodim mišljenje koje osjećala ta većina. I onda je jedna od dama rekla: topla piva me tjera na pišanje, a hladna piva me tjera na sranje. I potpuno očekivano većina se složila sa njom. I ta što je to rekla, znamo je prije dosta godina postala moja žena, bila je ta neka šema, ali svejedno, hvala Bogu, život je odigrao tako da ona sve ove godine piše i sere s neke druge muškarce. I ja sam ispraznio flašu i druge nije bilo i to sam se što će se sad dogoditi i dogodilo se ono što se uvijek događa u tim situacijama. Nije se dogodilo ništa. Samo su muškarci uzeli svoje žene i izveli ih u noć. Hvala. Čućete neke istine večeras. Ja sad govorim kada će ovo trebati satima, ali neće, još ću malo. Iako ih mogu još puno. Hajde da napokon i to kažem. Apsolutni hit svih ovih pizdarija što sam napisao je sljedeća pjesma. I uvijek mi je bilo krivo što se ljudi toliko uduševljavaju na tu pjesmu, a potpuno su promašili situaciju. Ovo je jedna tužna pjesma. Ona govori o gubitku razuma kod ljudi, o gubitku osobnosti kod ljudi i takvim stvarima, ali svejedno, niko nije skužio da sam biti vrlo tužno napisao jednu osjećajnu pjesmu. Ljudi vole i uvijek kažu da je Severina. Evo, Severina u mojim mislima. Danas sam gledao film od Severine i moram priznati da mi je to najbolji film koji sam gledao u životu. Život ipak vrijedi i sva patnja se isplatila. Političari su ipak ljudi, nek dignu porez, baš me briga, ja onako ne plaćam porez. I neka Amerikanci budu prvaci u svemu, i neka bacaju bombe, i nek si uzmu su naftu. Nek zabrane pušenje na javnim mjestima. Ja nisam pušio 9 dana i mogu da ne pušim još 9 dana. A na mome radiju je jazz i to je sasvim u redu. Ali ipak, ne tako u redu, kao što je u redu Severina sa kurcem u ustima. I neka spale stravičnu Monalizu, nek spale i njen kretenski osmijeh. Stavite Severinu na svaki kvadratni metar zida, mora, neba. Kod Severine da ne znamo zbog čega se ona smije. I nećemo radnike na sveučilišta, nećemo Europu pod svaku cijenu, nećemo nikakav sukob među navijačima, hoćemo samo spermu na Severininim usnama. I hoćemo Severinino zadovoljno lice umjesto grba na zastavi, umjesto milijunaša Severinina guzica, umjesto dnevnika Severinine sise. I molim vas, umjesto državne himne, puštajte nam Severinu kako uzdiše prije utakmice naše reprezentacije na kraju odjeve programa. Dragi Bože, izgleda ipak jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje i hvala Ti da nas sam napokon pogledao. I prosti na svim psovkama i uvredama na Tvoj račun.
neka oprosti gospođa majka i sin sa svim svojim prijateljima. Sva patnja se isplatila, nacija je svršila i priznaj, i ja sam njom. Hvala. Mario Lovriću, gdje si? Ne vidim te, tu si. Ova pjesma nastala. Jedan Haustor od tvojeg Haustora, to sam shvatio tek nedavno. Chopin? Chopin je popio moje vino. U zadnje vrijeme rijetko spavam kod kuće. Najčešće sam negdje i najčešće sam najizdržljiviji u svemu tome. I to je razumljivo. Svi su jučer radili, svi će sutra raditi. Rad će ubiti sve te drage ljude. Kad me ostave samog, onda ja kopam po frižideru. Moje tragično prazno, znate. I onda nalazim u tom frižideru bocu bijeloga vina, zemlja porijekla Italija. U 2 ujutro, to je prava premija za tipa kao što sam ja. Kopam dalje. I biram glazbu, izbor je odličan. I stavljam Chopina. Čovjek je stvarno znao svirati i to je razumljivo. Uz onakvu ženu nije mu ostalo ništa drugo nego da po cijele dane i noći svira klavir. Umjetnost je uvijek nastala iz patnje. Nije bilo televizije, nije bilo novinara, nije bilo mobitela, ni radija, ni turneja, samo svirka. Po cijeli dan i noć Frédéric Chopin i njegov klavir i njegova luda žena koja kuca na vrata. Umjetnost je uvijek nastala iz patnje. Ja palim 3 svijeće u čast moćnoj glazbi i dobro se osjećam u tuđem stanu dok pijem tuđe vino i to je razumljivo. Nema ljudi, nema svečane večere, nema ničega osim rijetkog prometa tu na peščenici. Moje oči su vlažne od suza, Chopin mi popio moje vino, a ja ću sutra platiti račun. Neće me više zvati ovdje. Hvala. Još jedna moja pjesma o željima. Nestali ljudi. Ja imam skoro 40 godina. Imam 50. Hvala, 50. A pjesma posvećena mojim prijateljima. Nestali ljudi. Često se pitam gdje su nestali neki ljudi koje sam znao. I onda ih pitam, ljudi, pa gdje ste to vi? Ali nitko ne odgovara. Ja ih opet pitam, gdje ste to vi? I dalje niko ne odgovara. I onda si mislim. Muškarci mogu donijeti pobjedu svome timu. Muškarci mogu slobodno i po vlastitoj procjeni ubiti neprijatelje u ratu. Muškarci mogu čak pjevati u zboru, ako to žele. Mogu putovati na mjesec i mogu istraživati neistražene predjele. Muškarci mogu depilirati svoje noge, ako to žele, i mogu biti zabavni ako im to polazi za rukom. Muškarci mogu sve, baš sve, sve dok im jednoga dana njihove žene ne stave svoju nježnu ruku na usta. Hvala.